dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Ja ću danas za vas spremati dacine šnjite. Jedan predivan kolač koji se odlično uklapa u ove praznične kolače. Ostanite sa mnom do kraja ovoga videa da vidite kako se rade dacine šnjite. Ja ću najprije umiješati tijesto za kore. Trebaju mi dvije kore. Ovdje imam 300 g brašna i jedan cijeli prašak za pecivo, 3 kašike šećera, 120 g masti, ja ću staviti masti, a vi ako nećete mast, stavite 150 g putra. Jedno cijelo jaje i jedan šećer vanila. Možda će mi trebati i malko kisele pavlake ili kiselog vrhnja, ali to ću tek pri kraju vidjeti ako mi tijesto bude tvrđe. Ja ću ipak dodati jednu puniju kašiku kisele pavlake ili kiselog vrhnja. Od ove smjese ja ću ispeći dvije kore. Jednu koru ću staviti u tepsiju, pa preko nje jedan biskvit, a drugu ću samu posebno ispeći. Dok ja razvijam ove kore, ja ću staviti da se muti 4 cijela jaja i 4 kašike šećera. Ovo će biti biskvit sa orasima. Sad kad ste dobro mutili šećer i jaja, dodat ću 4 punije kašike oraha i 2 kašike brašna. Sad ću ovo biskvitnu smjesu staviti preko ove prve kore, da se zajedno peče. Rernu uključite na 180 stupnjeva Celzijusa i ovo ću peći 10 do 15 minuta. Veličina ove tepsije je 30 puta 20 cm. Također ja sam ovdje razvila i drugu koru koju ću posebno ispeći. Dok se ovaj prvi dio peče, ja ću skuhati kremu od pola litre mlijeka. Malo ću ostaviti da izmiješam gustin. 4 kašike šećera i jedna vanila šećer. A ovdje imam 4 kašike gustina i to ću izmiješati. Mlijeko je počelo kuhati pa ću ja sad staviti ovaj gustin. Evo, sad je fino se zgusnilo. Sad ću ostaviti da se dobro ohladi pa ću izraditi posebno putar pa i sve sjediniti. Krema se ohladila. Ovdje imam 150 g putra pa ću ga sad malo izmiješati pa ću dodati ovu kuhanu i ohlađenu kremu. Sad kad sam putar izmiješala, dodavat ću postepeno ovu kuhanu kremu. Ovo sam izvadila iz tepsije i sad ću namazati. Malo ostavite za gornji dio ili ako želite neku posebnu dekoraciju ili glazuru, u tom slučaju svu ovu količinu fila možete staviti u sredinu. Evo, otprilike za jedno 5-6 kašika ću ostaviti. I sad ću preko ovoga fila staviti koru koju sam posebno ispekla. Koru ću naravno malo natopiti sa mlijekom ili sa rumom kako volite, ali ovaj put nema ruma. I ostatak ove kreme ću staviti kao glazura.
Mnogo, mnogo fin kolač. A dobio je ime po meni veoma dragoj osobi koja nažalost nije među nama. Ja ću odozdo samo staviti malo mljeveni oraha kao neku klasičnu dekoraciju. Evo, i to je to. Sad je najbolje da ostavite preko noći, da posebno ova kora omekša i da se kolač stegne. Moje šnite su spremne za rezanje. Naravno, odstajale su cijelu noć. Ja ću naravno na šnjitice rezati. Jako, jako su sočne. Evo sad možete izbliza vidjeti kako izgledaju. Veoma kremaste. I evo, dragi moji, ovo su moje dacine šnjite. Izuzetno fin i ukusan kremasti kolač. Odlična ideja za sve predstojeće praznike. Ja se nadam da će se i vama dopasti ovaj fini kolačić i da ćete ga možda i napraviti. Hvala vam što ste pogledali ovaj video, a do sljedećeg druženja i neke nove ideje, ja vam želim svako dobro.